Postoje neke nerešene misterije. Ne znam da li se sećate ovoga, laku noć, malezijski 370. I to su bile reči pilota koje su označile početak najveće misterije u istoriji avijacije. 9 godina je prošlo od nestanka malezijskog Boeinga MH370. Avion sa 239 putnika i članova posade nestao je 8. marta 2014. godine na letu Kuala Lumpur, Peking. I dan danas je pitanje šta se dogodilo sa malezijskim Boeingom. Da li će na zahtev porodica putnika biti otvorena nova istraga pošto je prethodna obustavljena još 2017. godine? Koja je njegova teorija o nestanku malezijskog Boeinga? To ovoga jutra pitam upravo Stevana Ignjatovića, pilota, on je moj gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dakle, ovo se smatra jednom od najvećih misterija u istoriji avijacije. Ja se tog dana sećam i tih dana narednih i tih izveštaja. Tad sam bila trudna pa sam gledala non-stop televiziju i CNN. Delovalo je kao da je samo pitanje dana kada će naći avion. Do dana današnjeg, osim što se deo aviona našao, deo olupine, su nađeni je na Madagaskaru, ne zna se uopšte šta je sa trupom aviona, ne zna se gde je avion, ne zna se šta se desilo. Koja je vaša teorija? Dobar dan prvo. Hvala što ste me pozvali. Evo da ja uđem u tu priču pretpostavki. Moja teorija je da će jednoga dana, kad neko bude odlučio da se sazna istina, istina izaći na videlo. Evo iz kog razloga. Vi imate ovdje zvanične komisije koje su ispitivale udes. Imate entuzijaste koji su pratili kompletno sve što se izdešavalo sa avionom. Gde su izveštaji i jednih i drugih apsolutno različiti, dijametralno suprotnih od stavova koji zastupaju. Od toga da počnemo prvo da je pilot, kapetan aviona, u jednom trenutku emotivnog rastrojstva i ljubavnih problema rešio da se ubije i da ubije sve one putnike iza sebe. Da bi posle par godina se došlo do zaključka da kapetan ne snosi nikakvu odgovornost i da je on ipak imao neku stabilnu ljubavnu varijantu sa suprugom svojom. Onda imate teoriju da su razne službe umešale svoje prste u tu priču nestankom tog aviona. Imate teoriju da su se tim avionom bavili Rusi, Kinezi, Amerikanci i raznorazne druge službe. Znači i države i službe. I na osnovu svih ovih tekstova do sada, svih emisija koje sam odgledao, svih priča i profesionalno moje ovako mišljenje je da je taj avion jednostavno sleteo negde. Šta se desilo sa putnicima može da bude opet priča. Da li su dobili novac da ćute, da li su likvidirani, da li je kapetan dobio novac za sve to, da li je bio ucenjen da to uradi. Ja verujem da će u neko dogledno vreme kada se budu skinule one strogo poverljive pečati sa ovih izveštaja, da će se istina saznati. A šta se u stvari desilo? Samo da bismo se podsjetili. Desilo se to... Pre 9 godina, dakle 42 minuta posle ponoći, 8. mart 2014. Boeing 777, dakle poleteo je, skrenuo na severoistok prema južnom Kineskom moru. I sad smo videli neke mape da vi ovo pričate, mi smo pustili mape. Dakle, prvi oficir imao je 27 godina i od pune sertifikacije delio ga je samo jedan trenažni let. Komandujući pilot, 53-godišnji ovaj čovek o kome pričate, Ahmad Šah, bio je jedan od najstarijih i inače najcenjenijih pilota Malaysian Airlinesa. U posadi je bilo 10 stjordesa iz Malezije. Prvih 40 minuta leta je proteklo uobičajeno i onda u 1:19 MH370 se približio kraju malezijskog vazdušnog prostora. Kontrola aviosaobraćaja je javila se da let prosledi za Ho Chi Minh. Kapetan odgovara: laku noć, malezijski 370. I to je praktično bilo poslednje što je neko sa tog leta čuo. Zahari se nikad nije prijavio kod vijetnamskih kontrolora, ali što je isto interesantno. I nekoliko sekundi nakon što je prešao u vijetnamski vazdušni prostor, MH370 nestaje potpuno sa radara i svi naredni pokušaj da se on kontaktira su bili neuspešni. Sad idemo ovako. To je ono što su činjenice koje mi znamo iz medija. Sad ovako. Ako imamo saznanja da je u to vreme taj avion bio jedan od najnovijih proizvoda američke fabrike aviona, 777 Boeinga, ako je ova planeta puna satelita koji se koriste za komunikaciju i navigaciju. A jeste. Dobro. Ako je taj avion imao opremu koja je koristila te satelite za navigaciju i komunikaciju, i ako se to od zemlje preko vazduha, iznad nas, neba, pa sve do prostranstva svemira može koristiti, evo ja sam doneo sliku, ako kamera može da pokaže, kako to izgleda, sa čime je sve povezan jedan avion dok je na nebu. Ajde, objasnite mi se. Evo. Čekajte, evo ja ću da držim, a vi objašnjavajte. Evo. Da bi bilo lakše da... Znači, prvo ovako. Ajde ovako, dajte meni. Avion je opremljen sistemom koji se zove ACARS. Šta je to? To je Aircraft Communication Addressing and Reporting System. Dobro. Što znači komunikacija sa avionom, pozicija tog aviona, razgovor sa tim avionom je preko satelita povezan... Ajde, objasnite mi. Evo vidite, ovdje je navigation system. Dobro. Znači, satelit koji se koristi za navigaciju. Ovo je satelit koji se koristi za komunikaciju. Ovo je avion koji leti nebom. I sada pogledajte, znači, od aviona ka komunikaciji, od aviona ka navigaciji, od aviona ka bazi, od aviona ka destinaciji, sve je povezano preko tog ACARS sistema. Hoćete da kažete da je nemoguće da mi ne znamo gde je neki avion? Hoću da kažem da je nemoguć događaj. Znači da su tog trenutka pogašeni svi sateliti. Onda bi mogli da pričamo o tome da ne možemo da otkrijemo poziciju tog aviona. A šta se kaže za satelite? Postoji još jedna priča. Šta postoji? Mogućnost da je pilot isključio sve svoje uređaje u pilotskoj kabini putem prekidača. Kada ulazi u vijetnamski prostor. Kada ulazi u vijetnamski prostor, on ostaje, da kažem, gluv i nem za kontrolu Vijetnama, vijetnamske kontrole. Ali, on i dalje, ovaj sistem je povezan sa motorima koji i dalje šalju informacije, bez obzira isključili vi prijemnik i predajnik. Sistem šalje preko motora informaciju firmi koja je vlasnik ovog aviona, trenutnu poziciju tog aviona i daje sve parametre koji mogu da se pročitaju na kompjuteru koji se nalazi u avionu. Dobro. Znači... Šta hoćete vi meni da kaže? Šta kaže? Ajde, i bile su istrage. Dakle, porodice putnika su zatražile od malezijske vlade da dozvoli kompaniji za pretraživanje morskog dna, to je Infinity Ocean, da nastavi potragu. Evo idemo dalje. Šta se otkriva? Znači, cijela ova priča je iskorišćena da se snima i dno okeana i Indijskog i svih ovih mora u okruženju, koje mornarici i tekako može da koristi u nekom vremenu. Mi u stvari ne znamo da li je on pao, ako je pao, gde je pao. Mi ne znamo ništa, on ulazi u vijetnamski prostor i mi više ne znamo ništa. E, tako je. I sve ono su nagađanja. Ja tvrdim ovako, na osnovu svog nekog iskustva, svojih saznanja, ja tvrdim da je taj avion sleteo na neki od aerodroma. Gde? Negde. Negde? Negde je sleteo, negde je prihvaćen. I tu se završava priča vezano za avion i posadu i putnike. Poenta priča je ovde da nigde ne piše, pored tih 239 putnika koliko ih je bilo, struktura, jer vi kad kupujete kartu piše ono čime se bavite. Piše. Je li tako? Tako je. Nigde vi niste pročitali da je tamo bilo 20 i nešto eksperata, stručnjaka iz oblasti elektronike i kompjuterskih nauka Kineza. A gdje ste vi to pročitali? U jednom, recimo, to je bilo predno 6-7 godina, u jednom izveštaju koje je dala engleska safety agencija. Dalje, sad se pojavljuje priča da je u avionu bilo 2,5 tone materijala koji je izbegao kontrolu kao sav ostali prtljak. Kakvog materijala? E, sad kaže ovako da je unutra bila elektronska oprema, čipovi i specijalni materijali, koja je bila namenjena destinaciji Peking. S obzirom... A čekajte, to bi moglo... Mislim, sad će vam neko reći da ste teoretičar zavere, je li tako? Nisam teoretičar zavere, ja samo govorim na osnovu onoga... Što čitate. Što čitam i što pronađem. Ali pazite, dakle, da neko... Sad vas ja više pitam, zar ne bi bilo lakše podići vojni avion koji ne prolazi provere i isporučiti robu i prevesti 10-20 kineskih stručnjaka? Pa ne može baš, jer vi ako imate vojnu... Ako poleće vojni avion... Vojni avion kad preleće razne teritorije, on mora decidirano da dostavi svakoj zemlji koju preleće šta sadrži u sebi. Dokumentaciju celu. Dokumentaciju, kakav prtljak, da kažem, ili koju robu ili šta prevozi on kao deklarisani vojni avion. Znam, ali prenose se, droga se vozi, svašta se vozi. Droga što se vozi. Ma čekajte, svašta se švercuje. Tako je, ali tad se ide nisko. Moglo i ovo da se švercuje, a ne da se pobije 239 ljudi. Pa šta je to? Kako mislite? Pa 230 ljudi pobiti u odnosu na 230 miliona ili 2 milijarde je ništa. Pa pogledajte koliko je umrlo od korone širom sveta, pa se neko uzbudio zbog toga. Nije. A pitanje je da li je i korona i bila, mada sam ja imao 4 puta nešto, zašto su mi rekli da je korona. Čekaj, malo porazgovaramo da mi kako razmišljati je. Znači to, da li je uopšte bila korona? Pa evo, ja posle 3 vakcine i 4 puta pozitive i od toga bolnice da sam imao koronu, ja verujem da jesam, ali ne znam šta. Jer drugi niko nije ni znao da mi objasni kad sam pitao. Ne znamo, nije ni važno. Pređemo na avijaciju. Znači, po meni je došlo do jednog, kako bih rekao, slučaja koji je vrlo intrigantan za obaveštajne službe nekoliko zemalja. Kako Kinezi doći u posjed onoga što Amerikanci imaju, a oni žele da imaju, a to je tehnologija nevidljivog materijala. Dobro, ali za ovih 9 godina bi se pojavilo da Kinezi imaju to nešto. Pa Kinezi su to nešto za 9 godina i napravili, počevši od aviona, pa podmornica, pa tako tako. Svačega nečega su oni napravili za ovih 9 godina da je nevidljivo za... Ali čekajte, ajde samo da se vratim. Rusi su to isto uradili. Evo, i to su dokazali sad sa ovim Suhojem 57 koji koriste u ovom sukobu sa Ukrajinom. Znači, taj avion leti. AWACS koji je sve vreme na teritoriji Mađarske uz granicu sa Ukrajinom ne može da detektuje avion Suhoj 57. A Suhoj obara 2 ukrajinska aviona na distanci od 200 kilometra, što nijedna raketa do sada nije mogla da uradi, ni američka, ni bilo čija druga. E, oni sad to imaju. I sada, kad pogledate, to je činjenica. 2,5 tone je prošlo van redovne kontrole. Tog tereta više nema, kao što nema ni aviona. Ali pojavljuje se neki entuzijasta koji prati sve moguće avione na ovome svetu i na osnovu serijskog broja nekog, on kaže, taj avion je u eksploataciji, on leti dalje pod drugom firmom, drugačije ofarban i ostalo. To kaže neki... To kaže neki dasa entuzijasta koji prati avijaciju i koji se u to razume. Pa jel mu verujete? Ja mu verujem. A zašto mu verujete? Pa iz prostog razloga što, evo, navešću vam drugi primjer. Francuski jedan nezavisni novinar je napravio knjigu o septembru 11. gdje ljudi koji su bili navodno teroristi i korišćeni za napad na bliznakinje žive danas u Saudi Arabiji, u Tunisu i Alžiru. A navedeni su kao lica koja su izvršila, bili za komandama aviona koje su udarili u bliznakinje. Znam, ali to su sve priče, to možete da čujete, mislim... Pa priča jeste. Pa dobro, ali što ne verujete zvaničnoj verziji, nego verujete nekom francuskom istraživaču. Ja zvaničnoj verziji ne verujem iz prostog razloga što su ovde mnogo veliki ulozi. Jer, pazite, ako AWACS-i prate i čine zaštitu velikih manevara koje ima američka, australijska i ova vojska dole Singapura, Malezije i ostalo. Ako AWACS-i prate tu situaciju, ne može niko da me ubedi da nisu mogli da detektuju i avion koji apsolutno nema ništa, pa makar nikakav zvuk da je pustio, ali je to avion koji leti. Čekajte. I ne može da nestane sa neba. Dakle, ovaj avion je... Ničijom voljom, sve mojom. Razumem. Ovaj avion je nestao. To je činjenica. To kaže elektronika. To kaže elektronika, da je ovaj avion nestao. Jeste. Dakle, svaki avion kada izgubi kontrolu pilot, kada se avion ruši, mi znamo tačno zbog satelita gde se taj avion srušio. Sjećate se da sam bio kod vas kad je onaj kineski avion pao, pa vertikalno udario u šumu tamo neku. To smo komentarisali, pokazali slike, snimke, kamera, satelitske snimke i ostalo. A da je pilot namerno srušio avion, kao što jedna od teorija kaže... I to bi bilo registrovano. I to bi bilo registrovano. Dakle, i da je sve poisključivao. Sve da je isključio, pazite, sateliti zato i postoje gore. U cilju zaštite određenih teritorija i određenih zemalja. Znači, ne može... Pa evo, balon. Balon su otkrili i sateliti i raznorazne radari koji su leteli ovu zameru. A na osnovu čega se ove sve teorije onda grade? Dakle, ako imamo teoriju, neko kaže... Pa evo ovako. Australijski istražitelj, ja mislim da su to rekli da je na onu priču da je pilot namerno srušio avion. Oni kažu, man, to je nemoguće zato što pilot u poslednjim trenucima je bio bez svesti. Kako sad oni to znaju? Pa to je neka pretpostavka da je pilot bio bez svesti, jer... Pilot je mogao, kao što ima na nekom snimku, da izvrši dekompresiju u avionu, da putnici ostanu bez kiseonika i da putnici jednostavno se uguše gore. I onda je on i dalje gospodar svoga života i gospodar situacije. Shvatite je ona. Ne postoji, znači, metar sa metar, da pada sa neba, a da ga neko ne registruje. Nema teorije. Uređaji koji su na zemlji, uređaji koji su na nebu, u vasioni sve živo registruju šta leti ili pada. Ovo nema mogućnost da bude neregistrovano, a pogotovo mesto gde je, a da kažemo... Ako je pao, gde je pao? Pao u more, pao u šumu, pao u prašumu, pao bilo gde na plažu ili sleteo. A šta je sa tim delovima koji su pronađeni na Madagaskaru? E sad ovako. Dakle, nije pronađen trup aviona? Nije pronađen trup. Ti delovi koji su pronađeni. A pronađeni su neki delovi? Neki su pronađeni, neki komadi, neki parčići. Ništa ne govori da je to deo tog aviona. Pa kako izveštaj kaže? Pa gledajte, ja ću da napišem izveštaj kakav odgovara trenutnoj situaciji mome šefu, mome rukovodiocu, mome predsedniku, mome narodu. Jer ono što rekoh, znači, svaki veći deo, ono što su prikazali deo stabilizatora, to ima svoj serijski broj. A tamo nema serijskog broja. Ja sam video tu sliku. Netflix je napravio seriju od 4 emisije vezano za sve to. Ja sam to odgledao noćas, da kažem, i juče popodne, da bi napravio svoju neku sliku. A šta je njihova teorija? Njihova teorija je da je to isečen deo aviona negde tamo, donešen nečim kod Mozambika i pušten da more iznese na obalu. Jer opet slučajnost, kako može čovek koji se bavi kao entuzijasta da leti s kraja na kraj sveta prateći delove aviona koji, eto, sad se pojave tamo, pa nekih 100.000 kilometara dalje, pa onda 30.000 kilometara opet s druge strane, pa ne može to, mislim, drugo, nemoguć je događaj da, vi znate kad se ovaj Air France-ov avion pre par godina srušio na letu iz Južne Amerike za Pariz, njega su našli posle 2 i nešto godine, čini mi se na 5.000 metara dubine, ali su našli ostatke, jer makar oni pojasevi za spašavanje koji su u avionu, oni će negde u nekom trenutku da se pojave. A ako ste vi 120.000 kilometara teritorije špartali danima, nedeljama, mesecima, godinama, i da nema, a pretpostavljate da je to tu, a da nema ničega baš, to je nemoguć događaj. Sa svom opremom koju mi imamo. Čak se nudilo, Malezija je 2018. godine angažovala, pošto je 2017. završena zvanična istraga, Ocean Infinity angažuju kompaniju i nudi im 70 miliona. Svakome nude 70 miliona koji ima informacije. Ja vam kažem, oni će pronaći onoga trenutka kad neko bude donio odluku i da kaže, sad smo, znamo sve o tom avionu, i gde je, i šta je, i kako je. A u što vi verujete? Malo pre ste rekli taj avion, verujete tom entuzijasti koji zna sve o avionima i kaže da taj avion leti. Za koga leti taj avion? Za neku kompaniju koja je tamo iz tog podneblja. Na osnovu čega? Serijskih brojeva? Na osnovu čega on to... On je na osnovu serijskih brojeva aviona i još nekih elemenata koje svaki avion ima. On je došao do zaključka da je to taj avion koji je samo prefarban. Malezijske vlasti bi to mogle lako da utvrde? Pa mogu ako hoće. Ili ako smeju. Jer tim podnebljem rukovodi ko? Amerika. I ona je tamo zakon za sve. I tata i mama. I tamo se radi ono što oni hoće i što oni kažu. Ali čekajte, sad onda ne razumem onda. Šta? Onda sam sve pogrešno razumela. Ja sam shvatila da po toj vašoj inicijalnoj teoriji su Kinezi ti koji imali su 20 stručnjaka u avionu, prenosili su neku opremu. Kinezi ti koji su htjeli da uzmu opremu i da to dođe do Pekinga. Amerika je u nekom trenutku saznala da je to težnja Kineza, odradila je šta je odradila da ne dođu ni Kinezi ni taj tovar negde. Aj, mislite, vratila svoju opremu, jel? Jeste, negde su ih prizemili, jer nemoguće je da taj, evo, u ovom serijalu se navodi da taj avion preleće na relativno maloj visini, preleće bazu, vazduhoplovnu bazu koja je pod ingerencijom Australije. I vi ne možete da dozvolite da nepoznati avion preleće vašu bazu, vazduhoplovnu gde imate sve i svašta, a da ne znate ko je. Pa najnormalnije je da ćete da dignete lovce, da presretnete taj avion i da ga pitate, alo, šta radiš ovde bre? A oni tvrde da se to desilo. A oni tvrde da se to desilo i navode i vreme, i mesto, i sve. Pa kada? Koje je vreme kada oni preleću Australiju? Pa verujte, nisam zapamtio vreme, ali negde ono po onome njihovoj animaciji to je otprilike već svanulo bilo. Pa znači, taj avion onda po toj teoriji je leteo i negde je završio. I negde je završio. Tako da, ja vam kažem, ako mogu samo da napravim paralelu, malo pre smo pričali sa onom našom pričom iz 60. godina druga Tita i Kennedyja kad smo mu prodali svemirski program i kad je 7 inženjera u jednom danu za porodice poginulo na raznim mestima, a onda posle 50 i nešto godina se pojavi čovek koji je došao u Ameriku, iz Amerike došao, koga je ćerka vozila u kolicima da vidi svoj grob gde leži već 50 i nešto godina. Jeste, gledali smo isti. Gledali ste vi? Jesam. Eto, ja vam tvrdim da će i ovo za neko vreme da bude priča i dokazi za sve ovo o čemu mi sada pretpostavljamo. Jer velike su, kako bih rekao, veliki je ulog za sve ovo što se nama dešava svih ovih godina. Pogotovo po pitanju elektronike, samim tim naoružanja, i tako dalje, i tako dalje. Porodice, što smo vas mi u stvari zvali, dakle, porodice ne odustaju, oni i dalje tragaju za svojim najbližima. Pozvali su u nedelju vlasti Malezije da dozvoli kompaniji Infinity Ocean da pokrene novu potragu za nestalim avionom, jer ta kompanija tvrdi da je tokom poslednjih 12 meseci napravila pomak radeći sa mnogim ljudima na daljem razumevanju događaja iz 2014. godine. I to tako sve zvuči, to su takve floskule. Napravili smo veliki pomak u razumevanju događaja iz 2014. godine. I šta su razumeli? Pa evo vidite, ova novinarka francuskinja, ova koja je sebi dala za pravo da se bavi ovom pričom, je postala milionerka. Ona je napisala knjigu koja je postala bestseller i ona je sad uvaženi istražitelj nezavisni koji se bavi teorijom razotkrivanja. A šta kaže ona? Pa ona upravo kaže to da su velike službe umešale svoje prste po pitanju tog tovara, jer ga je ona posebno izučavala, način na koji je to unešeno u avion i šta je to u stvari bilo. jer je našla. Jesmo skloni danas da verujemo, ovo sad potpuno nevezano za avijaciju, teorijama zavere, kako se to popularno kaže, odnosno nekonvencionalnom mišljenju? Pa narod sve više jeste, jer mu je lakše tako. Da misli, evo sad će neko da misli da sam ja prepametan, pa da ja sad imam svoju neku teoriju. Ja samo na osnovu zdravog razuma i iskustva. I ono što ste pročitali. Ono što sam pročitao i ono, polazim od toga šta bi ja uradio da sam bio na mestu tog kapetana. Šta biste uradili? Pa ovo što je možda on i uradio. Dobio odobrenje, dobio mnogo para, otišao negde i nastavio da živim onako kako... Bez vaše porodice? Pogledajte, porodica ima koliko hoće. Ne bi bio ni prvi, ni posljednji koji bi imao jedno, dve, tri porodice. Mislim, ono... Razumete? Retko ko od nas je toliko vezan da bi baš žrtvovao sve. Jer ako se vama ponudi, vi bi poveli decu svoju i otišli negde. Ali je to mnogo ljudi koji treba da ćute. To je 239 plus dvojica u kabini, plus 10 članova posade, plus njihove porodice. Pa šta je njima bio problem dati svakome da popije čašu vode posle toga i doviđenja? Vi znate da Emirates, recimo, to mi je pričao kolega koji je leteo u Južnoj Koreji. Znači, na Novom Zelandu sleće Emirates 380 sa gorećim motorom. Svakog putnika je čekao predstavnik Emiratesa i davo mu ugovor da potpiše, a za uzvrat je dobio određenu količinu para u koverti, da nigde nikome o tome ne priča. O čemu? Da je bio u avionu u kome je goreo motor. I da se osjetio... To vidite, a saznali ste vi. Pa saznao sam ja, zato što mi je kolega video. Ali kolega da je dobio... A on nije dobio pare. Pa naravno. Da je dobio jedno 50-100.000, verovatno... Verovatno ni mi ne biste mogli o tome javno da pričate. Ali hoću vam reći, radite sami u ovom informisanju. To je mnogo velika mašinerija, složena mašinerija koja kreira život svakome od nas. Jeste. I sad vi pišite ono ili prikazujete u superlativu sve i svi ćemo da poverujemo da je to tako. Retko ko će reći, a ne, ona Jovana nam priča bajke. A onda će da se pojavi neko ko će da istražuje sve to pa da kaže, gledaj, ima tu istina, ali ima mnogo toga što nije istina. I onaj ko bude jednoga dana došao do istine prave, on će da kaže K1 televizija je bila ona prava televizija koja je govorila ono što treba da kaže, imala je petlju da kaže, da nagradi ako treba i predsjednika i njegove saradnike u cilju istine da široke narodne mase to saznaju. Tako da ja bi možda pristao na neku količinu para, jer dosta toga sam radio ovako iz ljubavi. Iz ljubavi, entuzijazma, patriotizma, na kraju nadrljam. Da. Tako da bolje uzeti pare pa biti miran negde na nekom kokosovom ostrvu među ananasima. Ta naknadna pamet se ne računa. Tako je. Tako da uživajte. Kad bi se rodio ponovo. Živi ste, zdravi ste i srećni ste. Ništa vam ne fali. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala na ovoj analizi koju ste napravili. Pa eto, ja sam probao, kažem da... A pokazat će budućnost što je tačno. Ja tvrdim. Onoga trenutka kad budu skinet Strogopov pečat, za 10, 20, 30 godina znaće se istina kao i ono za Kennedyja. Jednog dana će se saznati ko je stvarno ubio i zbog čega ubio, a ne ni Lee Oswald, ni onaj jadnik, onaj drugi koji je posle 3 meseca umro od kancera, a morao da ubije Oswalda i tako dalje. Hvala, Stevane. Hvala, Jovana.